Zagrebački prsten može se pohvaliti uspješnim krajem turističke godine. Uz kulturno-povijesne atrakcije ovog područja, njegov zeleni dio privlači brojne zaljubljenike u sport, prirodu i boravak na otvorenom. S obzirom na dobre rezultate, iz turističke zajednice Zagrebačke županije objavili su kako će po prvi puta dodijeliti godišnje nagrade nazvane Ruža Zagrebačke županije. Moram priznati da je bio jedan veliki izazov pokrenuti ovakvu jednu priču, što znači da nagrađujemo izvrsnost u turizmu ne samo Zagrebačke županije, nego idemo prema pojedincima koji stvaraju jedan element da bi stvorili jednu ključnu destinaciju Zagrebačke županije. Zašto je to potrebno? Brendiranje Zagrebačke županije nužno je kako bi pokazali kvalitetu cjelokupnog našeg područja i pokazali one ljude koje stoje iza kamera, iza svih naših svjetala i mukotrpno rade da bi jednako takvu priču mi mogli prezentirati. Evo, mi moramo naglasiti da je cjelokupni segment konkurencije oko nas dosta veliki, naglasak je na kontinentalnom turizmu kao prvijencu u tom segmentu da mi stvaramo jednu dodatnu vrijednost, a dodatna vrijednost stvara se ljudima. Građani, turistički djelatnici i objekti u turizmu imaju važnu ulogu u stvaranju vrijednosti, doživljaja i iskustva destinacije Zagrebačke županije. Godišnja nagrada Zagrebačke županije pod imenom Ruža Zagrebačke županije jedan je takav cilj, jer želimo certificirati i pokazati našu destinaciju kao kvalitetnu i dobru. Nastavno na uspješnu turističku 2022. u kojoj je zabilježen značajan rast posjetitelja i broja noćenja, u 2023. godini turistička zajednica Zagrebačke županije nastavlja sinergijski razvijati destinaciju u partnerstvu s vinarima, obiteljskim gospodarstvima, hotelijerima, smještajnim jedinicama, ugostiteljima i lokalnim turističkim zajednicama. Gledajući dugoročno, smatram kako je svima potreban jedan poticaj da bi stvarali izuzetne pojedince, tako da ovakvom jednom nagradom ćemo one koji su najbolji istaknuti, a one možda koji još nisu do sada dobili nekakvu kreativnu ideju, možda ponukati da u narednom periodu stvore nešto drugačije, jer moramo naglasiti da je čovjek ključ uspjeha ne samo u turizmu, nego u svakom dijelu života, a jednako tako ga je potrebno i pohvaliti, i nagraditi i istaknuti. Nagrada Ruža Zagrebačke županije dodijelit će se objektima i pojedincima za izvrsnost u 6 kategorija. Prva je održivost turizma Zagrebačke županije kao naglasak razvoja vizije ovog kraja. S druge strane, inovativnost u turizmu koja je ključna i pokazala se u ovom periodu COVID-a kao jedan veliki segment za oporavak našeg dijela. S druge strane, također imamo smještene kapacitete. Brojimo ih sve više na našem području, moramo ih svakako istaknuti, one najbolje. Moram naglasiti također eno gastronomiju Zagrebačke županije i naše predivne vinske ceste, fenomenalnu hranu, moramo istaknuti pojedince koji čine čuda sa našom pričom održivog turizma Zagrebačke županije. Dok opet društveno odgovorno poduzetništvo u tvrtkama koje su u našem kraju jedna velika priča i daje zamašnjak lokalnoj zajednici da se stvara još jedan dodatni proizvod. Direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije navela je upute i kako se prijaviti. Mogu se sami objekti prijaviti, mogu se prijaviti od strane lokalne turističke zajednice Zagrebačke županije, ali moram naglasiti, pojedinci se mogu prijaviti putem našeg Google obrasca na web stranici turističke zajednice Zagrebačke županije od danas i na taj način biti u nominacijama za osvajanje nagrada Ruže Zagrebačke županije. Pred početak nove turističke godine, kao vjetar u leđa za postignuća u protekloj 2022. svečana dodjela nagrada turističke zajednice Zagrebačke županije održat će se 28. veljače u Velikoj Gorici.